Brdovcu pomoć po pitanju poplave nude svi, osim Hrvatskih voda. Župan Kolar primio jednu od najboljih hrvatskih maturantica. U Krapini počeli radovi na izgradnji kružnog toka u Novoj Vesi. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Gledate vijesti televizije Zapad. U Brdovcu je po pitanju poplave bio potpredsjednik vlade Davor Božinović, načelnika općine zvao je župan Zagrebačke županije, pomoć se nudila sa svih strana. Prelcu je pritom zapravo vrlo teško uopće razgovarati o teškim okolnostima tijekom proteklog vikenda, s obzirom na to da je svjestan kako Hrvatske vode nisu napravile puno. Uz riječi utjehe čini se da konkretnog rješenja kad se radi o obrani brdovečkoga kraja od poplave nema. Ja mogu zahvaliti svima onima koji su došli ovdje i koji su evo dali podršku i nudili pomoć. Svi su oni nudili pomoć, tu uopće nema govora. Mi smo sve ovo obavili sami. Bio je HGSS koji je evo došao sa čamcima, hvala im lijepo, ali sve smo to mi obavili. Spašavanje migranata, troje koje je bilo u ključu, odnosno u Drenju, mi smo to sve sami napravili. Znači naši vatrogasci prije svega, komunalci, ljudi koji su nam pomagali i velim policija je tu jasna, ja uzimam to naša. Znači došli su ovdje, izrazili su podršku, nudili su pomoć i to je to. Ja sad ne mogu reći koliko stvarno Hrvatske vode žele ili ne žele. Ja vjerujem da žele, da li oni imaju neke druge prioritete. Teško mi je sad to reći, ali činjenica da se nije napravilo puno. A ja sam već jučer kad sam razgovarao sa potpredsjednikom vlade i sa direktorom Hrvatskih voda naglasio da želim pismeno očitovanje. Želim pismeno očitovanje, a ne ono, evo, radi se. Ne, mi smo došli do tud i tud, napravili smo to i to, čeka nas to i to, vremenski možemo to napraviti u tom roku. Jer sve ovo što smo mi do sad pisali od 2010. a imam dokumentirano koliko puta smo pisali, koliko puta smo razgovarali i koliko je bilo truda u svemu tome skupa. Evo, samo kratko, sutra sam imao dogovor sa Hrvatskim vodama još od prije 2 tjedna da se vidimo i da počnemo razgovarati ne samo o tome, ni o našem oborinskoj odvodnji. Znači, 2 tjedna prije nego se ovo dogodilo, ko da sam nešto znao, ono, evo, ajmo nešto ponovo razgovarati. Po, ne znam, ja bih rekao 100 puta. Tako da, nažalost, evo, ja na neke pitanja, neka pitanja nemam odgovor. Odgovore možemo pitati u Hrvatskim vodama, zašto do sad se nije napravilo puno. Neću reći ništa, a zašto se nije napravilo puno, odnosno nedovoljno da zaštitimo općinu Brdovec koji nema nasip na gotovo cijelom području. Štete u Brdovcu nastale su uslijed olujnog vremena, a zatim i poplave. Međutim, mještani općine u daljnjoj proceduri ne mogu očekivati realno obeštećenje, jer se zna da neke značajne nadoknade neće biti. Mi u utorak imamo znači sastanak sa odborom za procjenu od elementarne nepogode, što se tiče onog nevremena od prije više od 2 tjedna. I krenut će ekipe na teren i da popišu štete. Mi smo u procjeni negdje na granici visine koja je minimalna da bi mogli prijaviti štetu, a to je 1.800.000 eura. Nekako pokušavamo to evo sve staviti na hrpu, ali i štete od HEP-a i HT-a i prijaviti se da imamo, velim, taj limit koji je 1.800.000 eura. Kad imamo 1.800.000 eura, onda je to mogućnost da se prijavimo i da dobimo neku odštetu. Sve ono što ćemo dobiti, jasno da ćemo podijeliti među ljudima. Da li će to biti 2 kune, 100 kuna, 1.000 kuna, ja to stvarno ne znam, jer to nije u našoj ingerenciji. Ali evo, mi još od posljedice nevremena saniramo. Sanirali smo sve objekte vrlo brzo, jer su svi bili odmah na licu mjesta. Sanirali smo znači i crkvu, i muzeji, i vrtić, i ostale javne objekte, da ne govorim društvene domove, pomogli ljudima privatnim krovima. Još nije odvezeno svo srušeno granje. Toliko ga je, kaže Prelec, da je to nevjerojatno. Mještani stoga biomasu samostalno moraju deponirati u skladište vojarne u Januševcu. Krapinsko-zagorski župan u svom je uredu priredio primanje Dine Janđel, maturantice koja je državnu maturu riješila među najboljima u Hrvatskoj. Radi se naime o učenici gimnazije Antuna Gustava Matoša u Zaboku. Učenica gimnazije Antuna Gustava Matoša u Zaboku ostvarila je izniman uspjeh na državnoj maturi. Ona je jedna od 13 učenica i učenika četvrtih razreda, znači maturanata, naših, koja je sva 4 razreda prošla sa 5.0.
Međutim, ta njezina izvrsnost se pokazala i na pisanju mature. Znači, ovo moram pročitati koliko god sam se trudio, a brojke mi idu dobro, ali ovo nisam uspio zapamtiti. Dina je na ispitu iz hrvatskog jezika ostvarila 93,64% bodova, što je u 0,27% najboljih rezultata u Republici Hrvatskoj. Centil je 99,73%, a to sam danas naučio, to znači da je bolji rezultat od 99,73% učenika iz čitave Republike Hrvatske koji su pisali hrvatski jezik. A na ispitu iz matematike, na isto višoj razini, ostvarila je 96,67% bodova sa centilom od 99,56%. Ujedno je u sva četiri predmeta koje je polagala, položila s ocjenom odličan, a tu je još matematika, hrvatski, engleski i fizika, s time da je iz engleskog imala preko 93%, iz fizike preko 85%. Krapinsko-zagorski župan učenici je čestitao na uspjehu, uručio joj prigodan dar i nagradu u iznosu 300 eura, te joj poželio puno uspjeha u daljnjoj naobrazbi. A ono što smo saznali iz ovog našeg kratkog razgovora, zahvaljujući Uljni, jer Dina je skromna, čak nije htjela niti priznati da mlađeg brata maltretira, ovo je to da je ona svestrana i u likovnom izražaju i u glazbenom izražaju i da je pjevala na prvom glasu Zagorja u Svetom križu začitje. I ono što je i na kraju najvažnije, da je upisala fair. Upisala je ono što je željela, naravno u prvom upisnom roku, a za jednu informaciju koja isto tako je za pohvaliti i te njezine kolegice i kolege iz gimnazije Antona Gustava Matoša u Zaboku, iz njezinog razreda je uz našu Dinu još 9 učenika i učenica upisalo fair. Što samo pokazuje kolika je zapravo kvaliteta obrazovnog sustava u Krapinsko-zagorskoj županiji. Kao prvo nisam očekivala taj rezultat. Mislim, znala sam da sam dobro riješila, ali baš biti u 20 najboljih u državi nisam očekivala. A još više nisam očekivala nagradu, tako da sam stvarno zahvalna na tome i zahvalna sam što netko odluči prepoznati taj dodatni trud i rad koji možda razlikuje mene od nekih drugih isto jako uspješnih kolega iz moje škole. Ali evo, drago mi je da su prepoznali baš mene i da mogu biti danas tu s vama. Uz župana Kolara primanju je prisustvovala Maja Katalenić-Turniški, viša stručna suradnica u Krapinsko-zagorskom upravnom odjelu za obrazovanje. U Dininoj je pak pratnji bila njezina ujna Danijela. U Krapini su počeli radovi na izgradnji kružnog toka kod betonare u Velikoj Vesi. Završetak projekta vrijednog nešto više od 460 tisuća eura planiran je za listopad. Na nepreglednom raskrižju kod betonare u Velikoj Vesi u Krapini ovih je dana krenula izgradnja kružnog toka, koji bi trebao povećati protočnost, ali i sigurnost prometa u tom dijelu grada. Početak radova komentirao je gradonačelnik Krapine Zoran Gregurović, ističući da je nakon mnogih razgovora i pokušaja rješavanja prometa na tom dijelu konačno pronađeno rješenje. Napravljena je projektna dokumentacija, ishođene su potrebne građevinske dozvole, Hrvatske ceste su raspisale postupak nabave. Najpovoljnija ponuda bila je ona tvrtke Kolas, vrijednosti negdje oko 3,5 milijuna kuna s PDV-om. Na proljeće ove godine trebalo bi se krenuti s poslom, ali smo u dogovoru odlučili da taj dio malo prolongiramo dok se u promet ne pusti most preko Krapinčice u Lepajcima kod željezničke stanice. Da smo krenuli izgradnju kružnog toka prije puštanja u promet mosta, napravili bi potpuno zagušenje. Nažalost, ovdje ne postoji mogućnost za alternativne pravce i morali smo dobro sve koordinirati kako bi se promet mogao odvijati, izjavio je gradonačelnik Gregurović. Gregurović je također dodao kako je rok za izvođenje radova do kraja listopada. Promet će se usmjeriti kroz takozvane bajpase iz smjera Radoboja prema Krapini, te smjeru sjever-jugu samo gradilište na cestu koja ide prema Zagorskoj magistrali.
Ovo je sigurno jedno od najfrekventnijih raskrižja na području Krapine. S izgradnjom ovog kružnog toka bit će riješena sigurnost i frekventno prometni problemi, zaključuje Gregurović, te pozvao sve sudionike u prometu na strpljenje u narednih par mjeseci za vrijeme trajanja radova. Sutra se na području Zagreba te Zagrebačke i Krapinsko-zagorske županije očekuje poluoblačno vrijeme. Jutarnja će temperatura dosezati 13, a dnevna 25 Celzija. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Pratite nas i u 20 sati u Zapadnom dnevniku. Lijep pozdrav!